želi istući, kao što smo vidjeli jučer, nego zato što sam nakon razmišljanja i iskustva do sada odlučio da do daljnjega se izjave neću davati u krugu vojarne, koji ipak jedno posebno mjesto, možda nije crkva. I želim da bude zaštićena od dnevne politike, to se u zadnje vrijeme teško postizalo, tako da sam donio takvu odluku. Međutim, ministar se zadnji tren nije pojavio, što je, kako da kažem, podsjeća na ono uletavanje u Pilatus zadnji tren bez odluka i bez zapovijesti. Bio ovdje najavljen, ali kako je bio najavljen i njegov državni tajnik i djetetu je bilo jasno da je to manevar da sa svima skupa manipulira. Ni prvi, ni zadnji put. Zašto novinarima nije bilo dopušteno? Jeste me slušali što sam sad govorio? Da, dvije minute sam govorio. Možemo li znati zašto je straža, delegirana vojna straža, promijenjena sat vremena prije u vojnu policiju ovdje? Upravo zato da se poštuje zapovijed. Dakle, odlučio sam da danas i vidjet ćemo do kada, dakle, na ovakvim događajima, koji je prije svega radi vojske i radi ljudi koji odlaze na Kosovo, njih 126, naprosto da se dnevna politika, a ona se svodi na to da se nakon svečanog čina, nikog ne zanima vojska, nego onda dajemo izjave, ja dajem ministar, to će prestati. Dakle, to će se događati ako treba, izvan vojarne, ne u prvu vojarnu. Jel jasno to? Mislim, jel vam jasno? Samo malo, jedno po jedna pojena. Dakle, jel vam to jasno? Mislim, sad... Da, onda imate problem, dakle, ja ću vas pitati, slažete li se? Slažete li se? Zato što bi onda morali izjave opet davati van. Vojska vas ne zanima. Vas vojska uopće ne zanima. I nažalost to želim prekinuti. Dakle, ti ljudi su ovdje na kraju, da prostite, ono, zadnja rupa nasvirali. Dakle, ako treba davati političke izjave, one će se davati izvan, a ovo je snimljeno i bit će objavljeno. Dakle, to su vojna informativna sredstva ovoga snimala. Zato vas opet pitam, ne li se slažete, nego je li vam jasno? Mora vam biti jasno, a slagat se ne morate. O, tako će biti. Ajmo, ko će, idemo redom, svjesno da gledamo. Da danas ne dolazimo ovdje, da smo samo ne u vojarni. Vaše pravo da budete gdje god hoćete. Je li to jasno? Dajte izjavu, rekli ste da ne dolazimo. Zato što događaj nije predviđen za medije. To je događaj. On je završio. Dakle, 130 naših cura i dečki, većinom dečki, idu na Kosovo. Rekao sam im par prigodnih rečenica, tako bi bilo i da je došao ministar, ne bi govorio i neće govoriti dok barem ne vrati brigadira Buručula u sustav, pa ćemo vidjeti ko će biti jači. Dakle, opet se vraćamo na square one, dakle, na početnu točku, ja dopuštam zulum vojske, iskaljivanja na časnicima koji su cijeli život proveli u ratu i u Hrvatskoj vojsci, završili ratne škole i onda ih se nogom u stražnicu potjera bez obrazloženja, sa lažnim obrazloženjem, kao što sa lažnim obrazloženjem lete i Pilatus, i o tome ću reći nešto, trajat će ovo, i želim da se to odvija izvan kruga vojarne. Svatko ko zna razliku, sjetit će se analogija, sveučilište, crkva, dakle, samo u iznimnim uvjetima takav prostor se može kontaminirati. S ove strane žice. To je to. Dakle, medijima nije rečeno da ne mogu doći, nego da neće moći ući unutra. Ali presedan je da mediji apsolutno, imate pravo, dakle, ali vi nemate o čemu unutra izvještavati. Uvijek smo izvještavali. Nemate o čemu koja ste televizija, prosite? Nova TV. Ali doista smo svaki... Dobro, ali jedno vrijeme nećete. Dakle, niste prekraćeni ni za kakvu informaciju. To je snimljeno unutra. Evo, ovo je krug vojarne, dakle, morate shvatiti da je ovo prostor intakta. Dakle, ovaj prostor ima poseban senzitivitet i neću dopustiti dnevnu politiku i HDZ-ovce i njihove spletkice unutra. Ako treba, samo malo, bez nervoza. Ako treba, bit ćemo vani. Dakle, vi dobijate izjavu, je tako? Jeste li prikraćeni za informaciju? Niste. Hoće li javnost vidjeti snimke? Hoće. Šta je ostalo nejasno? Ovo što vam pojašnjavam, dakle, racional, motive moje odluke. Ministar se najavio i onda kao zadnji sitni tat, zadnji tren, on ne dolazi. Dakle, stavio je na cjedilu i svoje ljude, kao što ostavlja na cjedilu i brigadire i generale, kao što im prijeti, kao što traži njihove ostavke, kao što se zadnji tren ukrcava u borbene zrakoplove, što ne bi bio problem, ne znam što o tome misle njegovi kolegice i kolege koji na sastanak u kolovozu u Zagreb dolaze preko naplatnih kućica, šinobusom, terezinkom, on hitno leti tako da dan ranije najavi svoj let, pazite hitnoće, kao da dolazi iz Vladivostoka, i onda ne ostavi ni jedan pisani trag, a za mene traži da ide sve po nekakvoj njegovoj proceduri, ja sam za neko nije, i onda ga nema u letnom manifestu za let 20. Nema ga ni u flight manifestu. Srećom, taj posao je jako organiziran i vode ga vrlo metodični ljudi, tako da na kraju ne možeš prevariti. I onda se pojavi u izvršenju leta. I onda izda priopćenje
u kojem kaže da je to radio na poziv ratnog zrakoplovstva. Ajmo ovako. Ja sam premijer, bio predsjednik sam već nepune dvije godine. Ja se ne sjećam da mi je ikad ratno zrakoplovstvo kao turistička agencija zvalo dođite malo da se razdragamo i da malo letimo. To se ne događa. To je uvijek jer postoji neka potreba za transport, za prijevoz. Dakle, oni su nazvali iz kabineta, bez ikakvog pisanog traga, zapovjednika ratnog zrakoplovstva, mimo načelnika glavnog stožera, dakle kršenje C3, ono, svetog pisma, svetog trojstva u vojsci, da se ne ide sa strane, nego se ide sa vrha, da zapovjed ide sa vrha i da uvijek ima tu vertikalu, da ne bi morao pisati odluku za sebe, rješeno je sve telefonom. I onda, u priopćenju ste primijetili da stoji, da je to, ponavljam, rađeno na poziv ratnog zrakoplovstva. Gdje je dokaz za to? Gdje je dokaz za to? Dakle, nazvao je njegova glasnogovornica, dakle stranačka osoba, je nazvala ponovno mimo načelnika glavnog stožera, zapovjednika ratnog zrakoplovstva, stavila na speakerfon i pitala mogu li reći da se letilo na njihov poziv. Šta bi čovjek rekao? Mislim, to je takva zlouporaba. Šta da, sad tražim njegovo pisano očitovanje. Dakle, opet manipuliranje sa ljudima, opet protivno svim pravilima. Zapovjedanje u vojsci, morala, zakona. Hoćete dalje? Hoćete dalje? Bio u Briselu 16.11. na sastanku ministara obrane Europske unije. Tamo je bilo riječi o generaciji zajedničkih snaga, o preuzimanju obaveza. Dakle, imate u zaključcima, to ću vam pročitati da ne bi ostalo nejasno, samo da vidite s kim imamo posla. I koja je moja uloga i kako se ponašamo kad sam ja predmet tretmana vojske, dakle, zahtjev, zapovjed načelnika glavnog stožera, sve u dokumentaciji. Kada gospodin hitno leti, dan ranije mu je hitno, da mu se ne bi ohladila janjetina na Tisnom, gdje mu tata ima vikendicu, dan ranije se najavljao da bi letio na sastanak u vladu, oko hrvatskih generala i optužnice, to se sjećate, na koje drugi ministri i generali putuju šinobusom, i Terezinkom, i autom. Ali ako je njima to u redu, ja neću pregovarati tome da vojska prebaci ministra obrane. Ministar obrane je ministar obrane. On nije vrhovni zapovjednik ili ministar obrane. To, o tome neka oni razgovaraju, ali da se to radi bez ikakvih pisanih tragova, onih tragova na kojima on uporno i protuzakonito i neinteligentno inzistira već godinu i nešto dana, kad sam ja u pitanju, da bi se onda ukrcavao kao zadnji tat u Pilatus koji je dvosjed, koji je borbeno sredstvo, da bi ga piloti kao taksi prebacili, pili Coca-Cola u Zagrebu, čekali da završi taj sastanak koji nije mogao prođeti bez njega i da bi se on vratio na janjetinu na otok Murter. Mislim, to je grozno. Samo da vam ovo pročitam. Da vidite s kim imamo posla i s kim ja imam posla. I to tako više ne može.